vrijeme sad kod imamo. I da ga trebamo jednostavno iskoristiti. I Enzo je govorio nešto i o zajedništvu, o krštenju, Kristijan je govorio o učeništvu. I nekako da bi objedinili nekako sve te teme, ja ću danas govoriti o zajedništvu kao misteriji, a to je crkva. Crkva je nešto što je kroz povijest najviše, znači, napadano. I to sa razlogom. Crkva nije savršeni organizam, kad vi gledate. U crkvi možete vidjeti svašta. Mnogi se bore protiv religije, jel tako? Mi se najviše borimo u zadnje vrijeme svi da ne budemo religiozni, da se Bog očituje, da njegova riječ bude na tronu, da Isus Krist bude taj koji će biti centar našega bogoštovlja. I kad gledate, ova generacija se upravo danas, ovoga trena, suočava sa izazovom da vratimo Boga u fokus. Crkva je, kad gledate, produkt onoga što je Krist napravio. Ali ljudi su zamijenili nekako te vrijednosti. Crkva je tu, Bog je tu. Ne. Ja vjerujem da mi živimo u vremenu koje je izazovno i kada Bog ponovno dolazi u prvi plan. Gdje se Bog vraća, gdje treba biti kao jedan jedini kralj među nama. I takva crkva, takvo zajedništvo koje ima Boga u fokusu je uspješna, djelotvorna, silna, snažna. Ona može biti primjer i svjetlo svijetu. Jel' tako? I upravo sam izabrao ovu temu i vjerujem da je od duha zajedništvo kao misterij. I vjerujem da su ovo neke elementarne stvari koje će vas osloboditi, pogotovo vi koji ste krenili sa Kristom, koji ste kratko vrijeme u Kristu. Da ovo meni neko rekao, kad sam se obratio, imao bi puno manje muke, puno manje razočaranosti u životu, puno manje nevolje, imao bi drugačiju paradigmu života. Ne bi gledao crkvu kao savršeni skup ljudi koji su već proslavljeni i samo treba ići uz Isus Krist, doći i uzeti ih sa neba i to je to. Nije to tako baš. To s vremenom poznaš kad dođeš u crkvu, pa se 3-4 mjeseca u crkvu, svi su lijepi, svi su krasni. Ali kako ideš s vremenom, vidiš da neke stvari baš i nisu takve. I nisu takve. Ali što kaže Božja riječ? Što kaže Božja riječ? U 1. Korinčanima 1.9, koji imate Bibliju, otvorite, da pročitamo zajedno. Vjeran je Bog koji vas pozva u zajedništvo Sina svojega Isusa Krista, gospodina našega. Vjeran je Bog koji nas je pozvao gdje? U zajedništvo. Prvotna ideja kada gledate, crkve se nalazi, kao što je Jenco rekao, u šatoru sastanka, Izrael kao zajednica, Izrael kao jedno, jedan svećenik tamo stoji. I ono što je recimo bila prekrasna slika, ne radi se samo da su primosili to janje, nego i veliki svećenik, kada gledate. Imao je 12 kamenova na svojim prsima. I tih 12 kamenova je predstavljalo što? 12 plemena. I taj svećenik koji je predstavio Izrael nije se smio oholit, nije smio manipulirat, morao je biti pošten, čestit, za sebe prinosi žrtvu, nikako nije bio smit iznad toga, ajmo reći, jadnoga grešnika koji bi dolazio da prinese, morao je imati suosjećanja. Ako je taj veliki svećenik predstavljao Krista, koji je, znači, umro za tvoje i moje grijehe na križu, koji je izdahnio, čije srce prestalo kucat, ako je Isus Krist volio toliko to zajedništvo, ako je u starome zavetu, kad gledate, su vojske napadale Izrael, Bog je štitio što najviše? Zajedništvo u Izraelu. I ako je nešto najviše napadnuto danas, to je zajedništvo u crkvi i zajedništvo među svetima. Na koji način mi možemo služiti zajedno? Evo, daću vam nekoliko primjera. 2. Korinčanima 8.4 kaže ovako, da imamo, samo kratko, zajedništvo služenja. Što je zajedništvo služenja? Recimo, Jonathan ima, znači, udrugu koja se bavi humanitarnim, znači, radom. Ja mogu s njim otići dijeliti hranu. I mi, znači, zajedno služimo. Možemo zajedno pjevat, mogu sa Kristijanom zajedno otići služiti van, molit za bolesne. Ima više vrsta zajedništva. 2. Korinčanima 13.4. Da imamo zajedništvo duha sa svima vama. I vam se kad dogodilo da ste se sreli prvi put sa ljudima koji su kršćani, i onda imate što? Zajedništvo u duhu. Osjetite da je to to. Ljudi znaju mlađi reći, imamo istu vibru. Imamo nešto, zajedno smo, to je to. Vidiš kako on priča. E, točno teme ja te volim. Amen. Amen.
I onda vidiš, čuvače, pa nije to samo zajedništvo, dođeš u crkvu i sjedneš. Isuse, spusti se. I svake nedelje isti neke promjene. Pa to nije zajedništvo. To nije zajedništvo. Efežani 3.9 kaže, zajedništvo tajne od vjekova sakrivene u Bogu. Zajedništvo tajne od vjekova sakrivene u Bogu. U crkvi je tajna. Znate koja tajna? U crkvi, u zajedništvu, mi otkrivamo Božju veličinu u sebi i u drugima. Vidimo kako Bog radi. Vidimo kako Bog mijenja. Vidimo kako Bog čini. Ohrabriš se kada vidiš čudo. Kada je neko oslobođen. Kada neko bude oslobođen od straha, od neke ovisnosti, od neke religije, od bilo koje znači sfere života. Filipljani kaže ovako, 1.6, da imamo zajedništvo, kaže zajedništvo tvoje vjere. Kaže Pavlo, zajedništvo tvoje vjere. Vjera je kad gledate, jedan od najbitnijih elemenata koje mi trebamo postavati. Vjerovati za nešto. U što vjeruješ, u to se i daješ. Niko meni ne može reći ja volim crkvu, ja volim zajedništvo, ja volim doćnu grupu, onda ga nazoveš, ja nemam vremena. Pa ti ne voliš zajedništvo onda? Pa o čemu ti meni pričaš? Pa imaš drugačije prioritete. Pa ne možeš obrat to suđe, ostavi ga doma. Koliko sam ja puta ostavio krku veša i suđa i svega. I onda se digneš ujutro na sredstvo. Sa mojom ženom, naravno, ona to koordinira. Amen. Zajedniš i mi vjerujemo da je to dobro. Zajedni imamo zajedništvo vjere. Amen. To je zajedništvo, da draga. Sam klimaš glavom i u perlicu. E, to je ona peri. Staviš će ono kak tableti. Slava Bogu na perlicu. E, znači ima, prva Ivanova 1.3. Kaže ovako, da imamo zajedništvo sa vama. A naše zajedništvo sa Ocem. Kršćanska fraza. Ja toliko volim Boga, meni najbolje kad sam ja sam. Kad se ja zatvorim u svoju sobu, onda meni Bog govori. E, ti znaš kakve otkrivenja imam, ti to moraš čut. Ali znaš da bolje da ti napišem da nešto i ne propustim. I onda dobiješ ovako čitavu od njega. U Jahvino ime, ne znam, kaj sve, nema. Ma nema šta nema, zajedništvo. Ali vjerujte, pravo zajedništvo, onaj koji ima sa Ocem. Taj će ljubit brata i sestru. Taj će ljubit brata i sestru bez obzira na njegove slabosti. Gledat ćeš ga drugačijim očima. Na njegove poteze, na neke tebi totalno nerazumljive stvari. Pa kako može? Pa deklarira se Bog kršćanin. Pa je se on promijenio uopće. Pa daj malo čovjeku prostora vremena, pusti ga da lišće. Pa ne može se za 5 dana promijeniti. Ali ako se ne meni, onda je problem. Ako se ne meni, onda je problem. I zato, Božja ideja zajednice. Što je Božja ideja zajednice? Da zajednica bude odvojena za Boga, to je narod povezan savezom. Narod povezan savezom. Čim smo mi savezom povezani? Sad smo i blagovali gospodinju večere. Kaže, ovo je novi savez u moje krvi. Amen. Ja sam umrno. Možete biti živi. Ja sam isto tako kako i vi malo ovako. Živaha nam nema veze. Znači, povezani smo savezom. I kad gledate, Krist je posvetio svoju crkvu i pozvao je da širi njegov nauk. Da ta crkva ne ostane, znači, unutar Izraela, nego da ta Božja dobra riječ ide i među pogane. Totalno jedna strana ideja. Bog je Bog Izraela. Pa šta će ovi pogani sad tu nama? Pa oni nama ne trebaju. Pa mi imamo svoju malu religiju. Imamo sinagoge. Imamo naše učitelje. I sad će oni nama pokvariti nešto. Ali ne. Bog je odlučio da njegova riječ ide među pogane. I kad je ta riječ došla među pogane, vidimo isti obrazac. Što? Štovanja Boga u crkvi ili ekleziji ili zajednici pozvani iz Odes, gala, što znači skupština. To nas, nas isto privučili. Nije samo zgrada crkva. Kad se sveti skupe, to je crkva. Amen. I onda vidiš, ti pogani imaju štovanje, imaju molitvu i zajedničko pokajanje. Što se radi u crkvi? Štuje, moli i ima zajedničko, znači pokajanje. Ideja je crkve da bude živo zajedništvo ljudi koji su pozvani da primaju poziv od Boga na nešto.
Da primaju poziv, ne da sjediš 20-30 godina u crkvi, ne migneš se nigdje. Pa kako me nisi pozvao? Pa nisi ni slušao dobro onda. Pa nisi slušao, pa daj mi. Pa moraš služiti u nečemu, pa kaže različito si darovi. Pa nije baš tebe Bog zaobišao, da ti nijedan dar baš nije dao. Pa moraš imati neki dar. Pa nije istina, Bog ne laže. I zato, Bog svakome od nas daje poziv. I kad gledate, kraljevstvo Božije u njegovom narodu, u crkvi, u zajedništvu, ima jedan snažni Božji suverenitet. I crkva je, kad gledate, ona koja Boga proslavlja i koja se oblikuje. I sad me dobro slušajte, svi vi koji ste tek krenuli. Crkva je podložna promjeni i problemima. Crkva je podložna problemima i promjenama. Problemi nisu savršeni ljudi. To vas može razočarati. Naziš neki uzor i misliš si da je svet. I onda takav napravi takvu glupost da ne vjeruješ. A gledao si u njega, mislio si to je sav svijet. Da su mene učili. Ti ga samo slušaj, bit ćeš blagoslovljen. Ja sam to vjerovao. Ispravi mi mozak. To je pastor, kad ti on kaže. Ma jako ne pišu. Bit ćeš blagoslovljen. Pa ja čitam Bibliju, pa baš i nije tako. I nije mi dao mir, ja sam onda pitao. Neposluša, nepokora. Cijeli dom ne valja. Odmetnička. Daj bu odmetnik, svašta. Svašta se dogadilo. Znači, u čemu još znači dolazi znači, do problema u crkvama ili skupinama? Zašto se neke skupine boje družiti sa drugim kršćanima? Pa, ne znam, evo. Radi čega? Kaj mislite? Dajte nešto, bacite. Ne zaraze. Dalje. Imate još kaj? Nauk. Zgubimo svoje osuđa. Znate kaj? Najveći problem u crkvama je različiti su načini izražavanja i razumijevanja. Možda pričamo o istoj stvari, a možda ti pričaš iz lijevog kuta, ja iz desnoga. A pričamo o totalno istoj stvari. I onda ako ne daš čovjeku priliku, ako ga odsjećaš odmah, ništa od zajedništva. Ako ga saslušaš, pa jedan argument, pa drugi argument, pa treći argument, na kraju vidiš, pa mi stvari isto vjerujemo. Samo što je ovaj zagrizo, ako ne moliš za ovoga da bude iscijeljen, nisi dobar, moraš molit. A ovaj vjeruje da treba poučavat. Ne treba prvo poučavat, ne treba prvo molit. A koji je u pravu, jedan i drugi? Možda se ne razumijemo baš najbolje, ali se ne trebamo bojati jedan druga. Mi imamo istu vjeroispovijest ako mi kažemo da vjerujemo u Krista. Amen. Imamo istu vjeroispovijest. Crkva je sveta, ali nije savršena. Već je sveta u smislu predanja Isusu Kristu. Imamo podjela u crkvi, imamo moralne padove, imamo i nestabilnosti. Druga stvar je kad sam ja bio mlad, ja sam pokušavao ljudima crkvu pokazati u najboljem svijetu. Ko da si došao u nebeski raj, otvoriš vrata, samo anđeli su. I onda vidiš da sam krivu stvar radio, da mi je ono neko rekao, pa ja bi se spasio toliko problema u životu. A nije mi niko rekao. Moramo razlikovati da postoji crkva u Božjem umu koja je sveta, koja je čista, bez mane, bez ljage, ali mi smo još uvijek na zemlji. Mi nismo još proslavljeni. I zato promijenite paradigmu života i gledanja na neke stvari. Nemojte se bojati, nemojte bježati. Jednoga dana će biti crkva dovršena i proslavljena. Onda ćemo svi jako, jako dobro razumjeti šta je Pavao rekao, šta je apostol Ivan rekao, šta je Isus mislio. Kaže Pavao za sebe, vidimo kao kroz maglu. Ne razumijemo sve. Niko od nas ne razumije sve. Nastojimo se truditi i biti otvoreni. Ali ja vjerujem da svaka skupina koja iskreno ljubi Isusa Krista ima jednu posebnu dimenziju Boga gdje ti možeš vidjeti Boga u njegovom očitovanju. Stvar je navike i stvar je poziva. Slava Bogu. Znači zajedništvo. Što znači zajedništvo? Mi molimo svi. Reći zajedništvo. A šta znači to zajedništvo?
Zajedništvo znači dijeliti ili biti uključen u isti zadatak. Dijeliti ili biti uključen u isti zadatak. Znači kada jedna određena skupina ljudi ima isti zadatak, netko dođe, svi vi očekujete naravno da se on priključi vama i da radi taj zadatak. Jer ako on to ne radi, znači da nije za vašu skupinu. Moraš ga negdje dalje poslati ako ne pripada tebi. Jer onda s takvim imaš probleme. Jer ne vjeruje da je pastor jedini u crkvi koji je svet i pravite. Ne vjeruje. Treba ga uvjeriti. I ne da se uvjeriti. Treba ga uvjeriti. Znači, u životu trebamo dijeliti ono božansko sa svetima. Nemojte držati svoje odnose samo za sebe. Podijeli svjedočanstvo, podijeli ohrabrenje, ono što imaš, ono što je Boga. Pa to meni hrabri, pa to meni treba. Da ti meni kažeš, gle, bila je takva situacija, Bog me izvukao, ja ne znam, možda ja budem upravo u takvoj situaciji kao ti. Pa daj podijeli to sa mnom. To je zajedništvo. Dijeliti život znači ono božansko, davati sebe u nešto. Davati sebe u nešto. Za čeg je Isus dao sebe? Za crkvu. Za crkvu. On je dao sebe u nešto, on je vjerovao u nešto. I ja i ti moramo vjerovati u nešto. Ako mi vjerujemo da je to nešto najbolje za naš život, onda će to donositi blagoslove. Isus je dao sebe za crkvu. I mi moramo sebe davati za lokalnu zajednicu, za kućnu grupu, gdje mi jesmo. I kad mi se daj, kad mi se ne daj, kada sam umoran i kada sam gladan i kada sam nervozan, to nema. Božji standard je malo drugačiji od našega, kao što je Kristijan rekao. Nadnaravna ljubav za braće i sestre. Jesu vam svi jednako dragi? Da. Amen. Daj digni ruku, molim te. Digni ruku, da te vidimo. Ti smo spoznali sve. Nek se ne hvali onaj ko se raspasuje, nego onaj ko se raspasuje. Znači, ista ljubav za braću i sestre. Ako imamo istu ljubav za braću i sestre, pa zašto si isto? Zašto se često družimo s istim ljudima? Znači, kako to, to pitanje? Nekad moramo slušati neke naše barijere. Možda se neko drugi ne želi družiti, a ti bi se svima. I evo, otkud ti to znaš, možda trebaš ti prvi priča. Da. Znači, isto ljubav za braće i sestre, bez obzira što nemate tu istu vibru. Ne mogu, nemam istu vibru s njime. Ta sestra je malo drugačija. Ta sestra s kojom bi ja htjela razgovarati ili brat, on ti jako ortodoks, on ti ne razumije, on ti se tako vratio. Sve ovako vidi. Daj čovjeku šansu. Istu ljubav. A ovaj s kojim se već 5 mjeseci, snađe se s njim, halelujaš, moliš. Nebo se spustilo, šandremandre, ne znam kaj se snađa. Nebo, anđeli! A ovaj jadni gleda, kaj je vjerovat? A daj uključi ga. Uključi ga. Malo se potrudi skupa sa mnom. Zajedništvo je što? Ono nas jača i produbljuje odnose. Daj nam jedno bolje razumijevanje jednoga, jedan drugoga. U zajedništvu ti upoznaš kakva je osoba. Naučiš ga nosit, volit, a ne mu podmetat, ako vidiš da nemo za neke stvari, pa nemoj ga čovječ, još ono, bocneš ga, znaš, to moji dječki jedan drugo, ja ću oni mene! I onda dođeš u sobu, ne možeš ti rasudi više ko je tu kriv. Nema šanse da rasudiš, nema teorije. I mi se svi volimo kao lokalno dijelo, pozivat, apostol Pavao, ovdje si idio čula čudesa. Kad je apostol Pavao prolazio, jesi ti vidio, ona je bio iscijeljen, noge su mu bile ravne, oči su mu se otvorili, gluhi gledaju, krojbi, pa to je čudo jedno šta je taj čovjek radio. Ali da bi mi razumjeli crkvu, mi moramo vidjeti gdje je apostol Pavao bio odgojen. Gdje je apostol Pavao bio? Nije apostol Pavao došao sa ulice, Boga je stavio jednu sobu, on se izmolio 5 dana i onda na ulicu i Bog je radio neke stvari. Nije baš tako. Djela 13:1-4. Idemo pročitati to. Djela 13:1-4. A u Antiohije je u crkvi bilo nekih koji su bili proroci i učitelji neki. I Barnaba i Šimun zvani Niger, i Lucije Cirenac i Manajel otkaljen zajedno sa 4 vladarom Herodom i Savao.
I dok su jednom vršili službu Gospodnju i postili, reče Duh Sveti. Amen. Ne reče pastor, nego Duh Sveti. Duh Sveti. Hajde, otvorite mi i Barnabu i Savla za djelo na koje sam ih pozvao. Tada su ih posto postiše i pomoliše se, položiše ruke na njih, otpustili. Tako su oni poslani od Duha Svetoga, siđoše u Seluciju, a odande odjedrše na Cipar. Kada vidimo ovaj tekst, vidimo nekoliko stvari koje moramo razumjeti. Kao prvo, Pavao je došao u crkvu gdje su bile vođe. Pavao je imao nekoga pod sobom. Pavao je imao učitelje. Pavao je imao proroke. Njegov dar i njegovo poslanje se trebalo oblikovati. Oblikovati da bi on bio spreman na službu. Vidimo da je to crkva koja ima ustroj. Znači crkva koja nema neki nered u sebi. Za mene nije nered dok ljudi plešu, skaču, vesele se, slave Boga. To nije nered. To je za ove religijske. Moraš ovako moliti, ako ne moliš tak, ako pisneš, gotov si. Nije tako. Znači, crkva je imala taj jedan božanski ustroj. Imala je, vidimo, i bogoštovlje. Kaže, jednom kad su molili i postili, znači slavili su, postili su, molili su, tražili su, znači, Boga. Vidimo da u toj crkvi gdje je apostol Pavao bio odgajan, vidimo da je bilo prihvaćenih autoriteta. Koliko god mi htjeli priznati ili negirali, a tebe neko mora naučiti osnovne kršćanstva. Biti neko ko će te upućiti, ko će biti tvoj učitelj, neko te mora uputiti. Ne možeš sve sam. Govorim iz svog iskustva kakve sam ja ludosti sve vjerovao i razmišljao. Ja sam mislio kad sam se obratio da trebaš biti prorok Izaja. Sad, Isus, ovo ime, sad će vas udariti grom s neba, narod nepokorni, ne znam kaj. Pa strašno, strašno kaj sam vjerovao. Niti milosti, pa kakva je to milost u Gospodinu Isusu Kristu? Ja sam to tako vjerovao. Zato što sam bio sam, ali kad sam došao u društvo ljudi kojima sam ja izložio svoj nauk, vidio sam da to nije tako. Znači, vidimo da u crkvi postoje prihvaćeni autoriteti. Autoriteti nisu ljudi koji te manipuliraju, koji te omalovažavaju, koji izvlači iz tebe lovu. Što više daš, više si blagoslovljen. To nisu autoriteti. To nisu autoriteti ljudi. Toga se čuvajte. Znači, pravi autoriteti te odgajaju, usmjeravaju i govore ti gdje bi bilo dobro da uložiš svoja sredstva za neke stvari koje su vječne, za prave stvari, a ne uzimaju sebi, nego ono sve što dobijaju, daju za djelo. To su vam pravi autoriteti. Druga stvar je što mi živimo u zemlji gdje Bog je počeo rušiti neke stvari, gdje više nema jednoga koji vodi sve, nego Krist se vraća. Fokus je tamo i treba i biti. Amen. Samo Isus Krist. Haleluja. Znači imamo u crkvi prihvaćene autoritete. Opa, vidimo već dalje. Znači Pavle je bio u crkvi koja ima ustroj, koja ima bogoštovlje, koja ima prihvaćene autoritete. A šta dalje? I vidimo crkvu koja stoji iza Pavlovog djela. Koja ga nije stisla i reka ti ćeš cijeli život sad biti s nama, nećeš se mrtnit, kao što Nebojša reka, mi ja sam te krstio, ja te bom i sahranio. Tak je Nebojša rekao, pa nije tako, kada Duh Sveti kaže odvojite mi ljude za službu, ne znam, odvojite mi ljude za službu da idu na Marof, samo da Marof posluže. Pa nemaš druge, ako si ti istinski vođa, pusti, blagoslovi takvog čovjeka i pusti ga da ode. Jer je Duh Sveti to rekao. I znači, peta stvar. Crkva ima jednu nadnaravnu dimenziju, taj jedan pečat, da su oni njih otpustili kad? Nakon rukopolaganja. Znači, postoje autoriteti koji su nad tobom. Vi koji niste upoznali, znači, našu dragu braću i sestri iz Engleske, mi imamo autoritete iz Denko i ja. Iznad naših života kojima mi polažemo račun za ovu crkvu. Nije sve kako mi želimo, nego zovemo, pitamo, to su ljudi, koliko je Martin u službi iz Denko? 30-40 godina. Više. I više možda čak. I ti kad razgovaraš s tim čovjekom, ti vidiš jednu dubinu mudrosti. Taj čovjek je stavio na mene ruku. On je položio, znači, ruku i na Zdenka i na mene, za naše službe. I ja svaki dan se pitam u životu, Bože, da li činim ispravne stvari i molim se, Bože, pomozi mi da ne iznevjerim tebe i braću koja vjeruju u mene.
Znači, crkva ima tu jednu dimenziju kada se polože ruke. I to su jedni, kad gledate, to je jedan model koji mi ne smijemo zaobilaziti. Mi ne smijemo zaobilaziti ovakve modele. Gledate, Pavao je dio zajedništva, Pavao je bio pod nadzorom i upravljanjem vođa, redno je vršio službu i Bog je oblikovao, što ponavljam, njegovo poslanje koje je primio davno prije. Možda imaš poziv za neke stvari u životu, ali neke stvari je dobro oblikovati prije nego što kreneš da napraviš što manje štete u službi. Ja znam da tebi Bog će oprostiti sve, ako meni moje gluposti oprostio i tebi će, ali nije to tako trebalo biti. Da mi je neko samo uputio. Ima mudrih ljudi. Nađite mudre ljude, molite se, pitajte one iskusnije. I danas mnogi odbacuju koncept ili model crkve i na taj način propuštaju upravo te nebeske blagoslove. Znate zadi čega? Zato što je izazov biti dio nekoga zajedništva. Jer ako si ti dio nekoga zajedništva, apsolutno ti daješ sebe, ti si taj kojeg gledaju drugi, ti si taj koji treba služiti, ti si taj koji možda više nećeš imati svoje vrijeme za neke stvari, ti si taj koji ćeš možda imati molitveni u srijedu, četvrtak, petak, uopće nije bitno kad imate molitve u zajedništvu, kad imate čitanje, a tebi se nešto drugo radi. Ali to je izazov. Izazov je biti nekoga zajedništva. Ali bez zajedništva se čovjek ne može oblikovati i ne može se, znači, slat u službu ako nije spreman. Zašto učeništvo? Pa upravo da znaš već prave stvari. Da imaš neki koncept u glavi. Kad te neko nešto pita, ti, pa ne znam, idi pita, ne znam, Enzo on ti odgovorio, pa kako ti to odgovor onda? Trebaš znati. Ne može druga zgovarati za tebe. Ti moraš biti spreman. Kad gledate, što nas Bog uči upravo u ovome odlomku. Bog ima svoj model, svoj oblik koji bez obzira na naša gorka iskustva, bez obzira na naše prošlosti, bez obzira na ono što smo mi doživjeli, ne smijemo odbacivati. Zašto? Zato što je Bog to ustrojio tako. Ako hoćete otvoreno, ovo vam je sad kad smo se mi skupili, isti model sinagoge koji su Izraelci imali prije ohohohoho godina. Ista stvar su se skupljali, molili, čitali. To se samo preslikalo na crkvu. Bog izrazito čuva i voli svoje zajedništvo. I to je model koji mi ne smijemo odbaciti. Ne smijemo. Zašto? Zato što je Bog umro za svoju crkvu. Bog je, kaže, Bog se ne da ismijavati. Amen. Bog se ne da ismijavati. I Bog upravo u zajedništvu govori kada. Kada Bog to govori? Kada mu služimo. Kada smo ustrajni u zajedništvu, kada smo dio zajednice i kada crkva ili zajednica ili kućna grupa stoji iza neke osobe u pozivu. Znaš, kad bi nekoga mi poslali iz ove crkve, negdje da negdje služi, taj čovjek bi znao, ja imam nekoga iza sebe, ja nisam sam. Mogu bi nam poslati poziv za pomoć. Ne znam, nemam za hranu, ljudi gladan sam. Pa naravno da bi mu poslali. Da li imate nekog da mi pomogne? Pa naravno da bi mu pomogli. Šta bi ga ostavili same? Vi koji ste roditelji, da li bi svoju djecu ostavili same? Da li bi ga ostavio gladnog? Ne bi ga ostavio. Moj mali uvijek gladan kad treba ići spavat. Pa moj dam jest, uvijek. Paš sad. I onda, ali mu daš jest. Ali djeca koja se odgoje u kućnom zajedništvu, u crkvi ili u nečemu, zar bi crkva mogla zaboraviti tu djecu? Pa bez obzira kakav je. Pa naš je, pa kaj da mu, pa svoje, ali ne možeš se odreći, što je Zdenko rekao, ta ljubav očeva je jača u nama koji vjerujemo. Neko stoji za tebe, ko će se briniti za tebe. Najveći nedostatak ove Hrvatske dostatak duhovnih očeva. Što se ti nemaš na koga osloniti, imamo ih jako malo, ja ne kažem da ih mi nemamo. Imamo je. Ali imamo, kad gledate, ali dolazi bolje vrijeme, ja vjerujem da Bog oblikuje novi naraštaj i novu generaciju. Amen! Novu generaciju i novi naraštaj. Znači, crkva stoji iza osobe. Što nas ova riječ uči ili opominje? Da trebamo slijediti taj model štovanja i da se trebamo ugrađivati.
model štovanja i da se trebamo, znači, ugrađivati u zajedništvu i da zajedništvo trebamo čuvati. Nemoj vjerovati na prvu. Prva stvar, svi vi koji služite u crkvi ili kućne zajedništvo, znate gdje će doći prvi napadi? Znači na oni koji vodi, koji vas uče. Ne vjeruj na prvu. Ti znaš kaj je on napravio, to mi najbolje. Jesi ti čuo? Pa nisam čuo. I onda postaviš par pitanja. I onda vidiš, a rekao, ko je to još ko vidio? Pa nije to sam ja vidio. Pa rekao, a ti znaš da Božja riječ kaže, ne prima i kaže, kaže optužbe na starešinu bez dvojice ili trojske svjedoka, ako to nisu vidjeli, pa ko zna kaj si ti u svojoj glavi vidio. Ja ne kažem da nešto nije bilo, ali čuvajte one, molite za one koji vas vode. Treba nam vaše i ohrabrenje i razumijevanje, nekad griješimo. Nekad se zanesemo za nešto, mislimo da je to i onda on se pojavio nakon mjesec dana, Bog bi otkrio, to je to. I onda opet, neko vrijeme i onda tak. A morate nas nositi, hajde radimo. Božja riječ kaže tako, čuvajte zajedništvo. Znači, duh će voditi one koji ga traže. Duh će voditi one koji ga traže. Ako ti tražiš Boga, taj tebe će Duh Sveti voditi, znači, u djelo. I ne odvaja crkva za neko djelo nekoga, pa ćemo mi sad reći, Kristijan, od danas ideš u Afriku i ako ne odeš, nemaš nikakvi više blagoslov, više nisi dio zajedništva. Pa ne odi. Duh Sveti mu može reći, Kristijan, pozna si u zajedništvo i on dođe i kaže, ne znam, jenci, oni se moli, dobiju potvrdu i onda ode. Bog je taj koji odvaja za sebe, a ne crkva. Crkva samo oblikuje djecu. Svi vi isto, ponavljam se ponovno, koji imate djecu, dokle ga oblikujemo, ajde dokle ga oblikuješ. Do koliko godina, već vidiš kad on počne razmišljati, ne smijem puno, sjedi, moj. Ali već vidiš ideje, razne ideje, ali odradiš svoje, onda vidiš jednog dana čovjeka u tvojoj kući s drugačim stavovima, pa kako? Pa treš vjerovat kak ja vjerujem. Pa nije, on je svoj, on je Boži, amen, i Boga odvaja za sebe. I ovaj tekst, on nas potiče da razvijamo zajedništvo. Da li ajti razvijamo zajedništvo u onoj mjeri koliko možemo? To je jedno pitanje koje je ovako jako, jako škatljivo. Da li je to maksimum koji ajti možemo dati? Da li bi mogao više? Koje ti stvari padaju na pamet da si propustio zajedništvo? Koliki nisu dolazili na službe? A mogli se doći, recimo. A Bog kaže, napuštajte svoga sastanka. A mi volimo reći, budi učenik. Budi učenik! Ako si učenik, ne napušte svoga sastanka. Ako on rekao u četvrtak tamo, svi u sedam. Nema onda. Ja imam nešto. Svi mi imamo nešto. Ali kad se ja ujutro moram provoditi na posao, imam ja 100 stvari, ali ja završim na posao. Kad zvoni telefon, čep zove ujutro, halo še. Kako ste, dobro jutro? Hoće da mi pa, može. Pa ne pita, a doma 100 stvari još stoji. Nema, moramo biti odgovorni. Znači, kakav koncept imaš u glavi skupa sa mnom? Imaš li svoj koncept Božje crkve ili Božji model? Koji ti je prihvatljiviji? Da se pokoriš Božjem modelu ili svojem modelu? Kakav mi koncept danas izgrađujemo, recimo u Hrvatskoj? Ja osobno vjerujem, ovo iz mojega srca sad, ja osobno vjerujem da Bog odgaja ovaj naraštaj, kompletni naraštaj u Hrvatskom u jednom svojem novom modelu. Jer vidimo šta se događa, ne samo kod nas, nego i u svijetu. Moramo, znači, biti mudri, gledat ono što Bog radi. Svi su se okrenili više, kad vi gledate ruku na srce, koji pratite, znači, medije, internet i sve, jako je malo onih još koji stoje kao on kad govori, to je to. Pa nije to tak. Ljudi su postali svjesni da su svi oni samo ljudi i da oni svi griješe i da jednostavno je Bog taj koji govori kroz čovjeka i da trebamo biti mudri i rasuđivati. I zato je najbolji koncept crkve Božji model kojeg ne smijemo, znači, odbacivati. I znači, biti dio zajedništva. Biti dio zajedništva. Svi vi koji ste se krstili, kaj budete dalje? Ajde, ostavljamo 15 sekundi.
Razmislite kaj ćete dalje i koji su vam planovi. Što ćete dalje? Kako ćete dalje? Koji su vaši planovi? Koji su vaši prioriteti? Koje su vaše ideje? A mi koji vodimo neke grupe, neke crkve, a što ćemo mi dalje sad? Kako ćemo mi dalje upravljati crkvom? Kako ćemo mi dalje crkvu voditi? Koji ćemo model uzeti? Kako ćemo razvijati zajedništvo među svetima i vjernima? Lako je nama bilo dok je nas bilo 7 u crkvi, kad smo se skupili. Pa puno lakše nego kad se skupi 50 ljudi. Pa onda smo neke stvari organizirali jako brzo. Pa kaj imaš jako malo ljudi, neko slavlje, neki roštilj kad smo imali. To je za čas bilo organizirano. Ali za 50 ljudi, pa ti trebaš pokrenuti cijelu mašineriju da bi neke stvari. Kako ćemo mi dalje sa izazovom ako nama dođe još 50 ljudi? Kaj bumo? Još stolica bumo, ne znam, tamo u sali. Pa mi razmišljamo o takvim stvarima. Ili vi koji imate sad kućne grupe? Kaj ćete vi ako vam dođe 100 ljudi? Ha? Budite u dvoranu. Što više, to bolje. Ali što vam želim time poručiti? Da moramo biti spremni na Božje izazove. Jer znate što je zajedništvo? Kvas i sjeme Božje koje se razvija iznad tvojega očekivanja. Staviš malo kad je u Bogu postane puno. Amen! I onda Bog radi i onda vidiš neke čudesne stvari. Mi neke stvari pripremamo, očekujemo i onda Bog u jednome danu napravi takve stvari, pošalje novce za zgradu recimo ili bilo što. I onda vidiš kako je Bog silan i kako je Bog velik. Zašto? Zato što voli svoje zajedništvo. On uživa u svojoj crkvi. On uživa u tebi, on uživa u nama. On ne živa samo, piše svjetlo svijeta, znaš, ovi su samo moji. Ma nisu! Njegov narod je do kraja zemlje, njegove oči su do kraja zemlje. I zato poticaj je da razvijaš zajedništvo, da se redovito nalaziš, da imaš taj Božji model crkve u glavi, da budeš dio zajedništva. I ono što sam ti na početku rekao, zapamti to da je crkva podložna promjenama. Mijenja se, griješi, to nije proslavljena crkva, ona teži tome. Ne gledaj ljude kao specijalne ili posebne svete, buš se razočarao. Nemoj gledati. Gledaj ga kao čovjeka koji je predao svoje srce Kristu i koji trči tu trku sa tobom. I to će ti pomoći u životu. Slava Bogu na svima, hvala Bogu na ovoj riječi i nek vas sve Bog blagoslovi. Amen.